Xiaomi je nedugo nakon predstavljanja Redmi Note 2 brzo predstavio njegovog nasljednika, a sada se isto dogodilo i sa Redmi 2. Ipak, za razliku od Redmi Note 3, ovdje je riječ o puno većem skoku u odnosu na prethodnika. Ja sam Josip, a vi gledate Balkan Gerec, Xiaomi Redmi 3 video recenziju. Redmi 3 dizajnom ni najmanje ne sliči na Redmi 2. Magnezij je zamijenio plastiku, a cijeli paket općenito izgleda puno elegantnije. Čak je i na debljini izgubio gotovo cijeli milimetar unatoč gigantskoj bateriji koja je doduše ovaj put neizmjenjiva. Unibody kućište djeluje čvrsto, kao i tipke, a manju zamjerku putili bi jedino na skliskost metalne površine. 5-inčni HD zaslon jedan je od najljepših što smo vidjeli u ovoj klasi, a odlikuje ga živahan prikaz boja, odlična minimalna svjetlina te solidna vidljivost na suncu. Nažalost, Xiaomi je odlučio izostaviti zaštitu od botina, a to ujedno smatramo jedinom manom uređaja vrijednom spomena. Snapdragon 616 chipset u kombinaciji sa nezahtjevnom HD rezolucijom pokazao se više nego dovoljnim za sve radnje, od onih svakodnevnih pa sve do igranja zahtjevnih 3D igara. Čak i one najzahtjevnije vrtili smo bez većih problema. Zato je djelomice zaslužni solidnih 2 GB RAM-a koji su u većini slučajeva pružali brz i efikasan multitasking. Redmi 3 dolazi sa 16 GB interne memorije, od čega korisniku na raspolaganju ostaje oko 11 GB. U slučaju da vam to nije dovoljno, memoriju je moguće proširiti microSD karticom, ali tada gubite mogućnost korištenja druge SIM kartice zbog hibridnog SIM utora. Oduševila nas je prisutnost IR blastera koji je u kombinaciji sa odlučnom Mir Remote aplikacijom ispravno detektirao sve uređaje koje smo pokušali kontrolirati. Od TV-ova preko DVD playera pa sve do raznih klima uređaja. Ipak, glavna zvijezda kada je hardware u pitanju je bez ikakve dileme baterija. Kapacitet od 4100 mAh pokazao se dovoljnim za 2,5 dana do 3 dana normalne upotrebe, a laganijom upotrebom moguće izvući i 4 dana. Gotovo da nas je vratilo u dane kada o bateriji uopće nismo ni razmišljali. Naš prosječni screen on time bio je oko 10 sati i 30 minuta, a svakako bi vam preporučilo da pogledate našu pisanu recenziju za detaljnije testove. Prednja 5 megapikselna kamera pokazala se sasvim solidnom, ali 13 megapikselna stražnja kamera je definitivno jedna od najboljih u ovom cjenovnom segmentu. U dnevnim uvjetima fotografije su gotovo uvijek odlične, te je vidljiv dobar dinamički raspon, dobra količina detalja i lagano živahan prikaz boja. U srednjim i slabijim svjetlosnim uvjetima kvaliteta očekivano opada, ali i dalje na upotrebljivoj razini, pogotovo u osrednje osvjetljenim scenama. Ne možemo da ne spomenemo nadprosječno jaku LED bljeskalicu koja je bez problema osvjetljavala i neke malo udaljenije objekte. Snimljeni video materijal u Full HD rezoluciji također izgleda jako dobro, a evo i kratkog primjera. Za softver je zadužen MIUI 7.1 baziran na Androidu 5.1 Lollipop. Inspiracija mu je vidno Appleov iOS, što se najviše vidi po nedostatku ladice za aplikacije, ali i nekim drugim vizualnim detaljima. No kada zagrebemo ispod površine, jasno je vidljivo da je ovo puno više od puke imitacije iOS-a. Osim što je moguće potpuno promijeniti izgled putem tema, ima cijela tona stvari koje je moguće podesiti i prilagoditi svojim preferencijama. Tu je na primjer pojednostavljeni način rada za djecu, način rada jednom rukom, način rada za čitanje, odabir boja notifikacijske ledice ovisno o vrsti notifikacije i tako u nedogled. To je bez da uopće spomenemo nekoliko korisnih MIUI aplikacija ili milijone malih postavki koje omogućavaju promjenu doslovno bilo koje sitnice. Apsolutna kontrola bio bi najbolji opis. Redmi 3 nas je oduševio u svakom pogledu. Cijena je pristupačna, performansa je odlična, kamera dobra, a baterija fantastična. Xiaomi je s ovim modelom postavio nove standarde u ovoj klasi uređaja i debelo u prašini ostavio konkurentne modele drugih većih brendova. Nama ne preostaje ništa drugo nego prikačiti mu Best Buy titulu i uputiti vas na našu pisanu recenziju gdje možete pronaći detaljne testove svega, od baterije, kamere i hardvera pa sve do softvera.
Link se nalazi u opisu dolje. I naravno dajte nam palac gore i pretplatite se na naš YouTube kanal ako vam se sviđa što ste vidjeli.